današnjeg ispitivanja kantonalno tužilaštvo je odlučilo da će uputiti obrazložen prijedlog kantonalnom sudu u Bihaću za određivanje mjere pritvora prema dva osumnjičena lica. Također, zatražit će se i određivanje mjera zabrane prema jednom osumnjičenom licu. Preostalo troje osumnjičenih lica koje su jučer lišeni slobode su nakon današnjeg ispitivanja u potpunosti priznala izvršenje krivičnog djela i sarađivala su u potpunosti sa tužilaštvom. Uzimajući u obzir ovu činjenicu, kantonalno tužilaštvo je odlučilo da ne postoje razlozi za određivanje, odnosno za predlaganje mjera pritvora i mjera zabrane prema ovim licima i ova lica su puštena na slobodu. U kojim licima se radi ovi koji su sad? U ovom trenutku ne možemo govoriti o imenima lica u istrazi. Možete reći samo da li je fakultet biti zadržan? Jeste. Načelnik općine Velika Kladuša je zadržan. Dobro, za sutra je zakazano ročište. Kantonalno tužilaštvo će u ranim jutarnjim satima uputiti prijedlog za određivanje mjere pritvora i mjera zabrane kantonalnom sudu u Bihaću. Tokom sutrašnjeg dana će najvjerovatnije biti održano ročište pred kantonalnim sudom u Bihaću.